Poštovane kordunašice, kordunaši, banike i banici, svi prijatelji koji ste došli iz drugih krajeva i drugih dijelova zemlje, znajte da smo došli ne samo da se poklonimo stradalim ljudima, nego i da ne zaboravimo. Da ne zaboravimo sve dok ne čujemo riječi koje će utješiti one koji su ostali nakon stradalih. Sve dok ne zaboravimo riječi, ne čujemo riječi ili radnje po kojima će se suditi bilo riječju, bilo pravosudnom odlukom onima koji su počinili zločine. Tako to s pravom očekuju pripadnici hrvatskog naroda na mjestima na kojima su stradavali njihovi najbliži. Tako to s pravom očekujemo i mi Srbi u Hrvatskoj, tamo gdje su stradavali naši sunarodnjaci. Tako, prema tim očekivanjima se odnose oni koji vode odgovornu politiku, koji vode odgovorne kršćanske zajednice. Gore na groblju obavljen je pomen za 64 duše, mahom stradalih u izbjegličkoj koloni koja se kretala od zapadnoga dijela Korduna pa ovamo preko Banije, cijele Banije tu do Dvora. Njih 64 koje su pokupljene i čija su tijela nađena, a neka, toga trebamo biti svjesni, nisu nađena. Tih 64 tijela nisu morala stradati jer su ljudi se sklanjali od rata i ratne opasnosti. Kao što su se sklanjali i oni na Petrovačkoj cesti, drugom putu i drugoj cesti koji su se Srbi s područja bivše krajine sklanjali od rata i ratne opasnosti i ne znajući gdje će se skloniti. Ali to što oni nisu znali gdje će se skloniti je druga priča. Ali to što su napadani ljudi u koloni neposredno prije nego što su se dočepali granice ili u slučaju Petrovca prešli granicu i Petrovačke ceste, to predstavlja težak teret za one koji su vodili ratne operacije i za one koji bi se trebali prisjetiti da takav zločin prema ljudima koji su zapravo izbjeglice predstavlja jednu vrstu teške povrede humanitarnog prava po svim međunarodnim propisima. Dakle, mi smo ovdje danas zbog tih ljudi, kao što smo proteklih 5 dana bili na 15-ak i više mjesta na čelu sa zamjenicom predsjednika Srpskog narodnog vijeća gospođom Anitom Vladimirov, na više mjesta u Baniji, na Kordunu, Lici, Dalmaciji, završno sa Plavnom, gdje je ubijeno 31 osoba, a od toga 6 u zaseoku Grubori. U Donjem selu, u Glinskom Selištu je bila masovna grobnica koja je formirana nakon Oluje sa 67 tijela. Ukupno na cijelom tom putu sjetili smo se gotovo 200 duša koje su ubijene, bilo u izbjegličkoj koloni, bilo nakon što su ostali u svojim kućama. Te dvije stvari moramo osvijestiti.
Osvijestiti to da su ljudi napadani u izbjegličkoj koloni. Osvijestiti to da su ljudi napadani nakon što je završena operacija i ubijani. A njihova sela paljena, a posebno bolno, posebno teško, je ubijanje psihijatrijskih bolesnika u ovoj školi ovdje, pored kojih su na desetak metara od njih bili predstavnici snaga koji su ih trebali zaštititi. Ali koje to nisu uradile, kao što nisu to uradili ni neki drugi koji su trebali učiniti sve da ne dođe do egzodusa. Koji su trebali učiniti sve da ljudi imaju mogućnost izbora, ali nisu imali mogućnost izbora. Jer oni koji su imali moć, za razliku od nas, koji smo htjeli da imaju izbora, a moć nismo imali toliku, nisu se odlučili za to.